Danas je točno mjesec dana otkako je Središnja gradska knjižnica i čitaonica u Puli ponovno otvorila svoja vrata nakon smirivanja prvog vala epidemije. Koliko su ljubitelji pisane riječi jedva čekali da knjižnica ponovno radi, govore podaci da je samo u prvom tjednu gradsku knjižnicu posjetilo gotovo 3000 ljudi, koji su vratili više od 3000 knjiga i posudili preko 4000 naslova. Naravno, rad knjižnice odvija se uz poštivanje epidemioloških mjera. Građa se nakon povrata obavezno stavlja u karantenu 72 sata, nakon toga se razdužuje i vraća na police. Tek nakon toga knjige mogu ići ponovno u posudbu. Kod posudbe korisnicima nije dozvoljeno prilistavanje knjiga. Kako bi se olakšala posudba i vraćanje knjiga za vrijeme trajanja izvanrednih mjera, knjižnica je omogućila istovremenu posudbu do 10 knjiga na duži rok od 42 dana. Izvan radnog vremena knjižnice posuđenu građu korisnici vraćaju u knjigomat. No nije svako zlo za zlo, tako su se tijekom epidemije uvidjele sve prednosti novih tehnologija. U ovom slučaju govorimo o e-knjigama. Članovi gradske knjižnice i čitaonice Pula i prije korona krize su na raspolaganju imali digitalne platforme za čitanje naslova u elektroničkom obliku. E-Biblos i talijansku digitalnu knjižnicu u Istri. E-Biblos bio je prvi servis za posudbu e-knjiga kojeg su zajedno pokrenule narodne knjižnice u Istarskoj županiji i prvi je takve vrste u Hrvatskoj. Mi smo 31.12.2019. imali 188 članova. No međutim, upravo za vrijeme korone pokazalo se da su elektron e-knjige mnogo dostupnije i bile su dostupne upravo svih hrvatskih izdavača koji su imali mogućnosti, koji imaju e-knjige, posudbu knjiga. Mi smo sve, naravno, sve njihove certifikate kupili da bismo mogli imati te knjige i na taj način su naši članovi. Tako, ako je bilo tih 188 upisanih članova, danas možemo govoriti da preko 800 naših članova čita upravo ovako na ovom projektu i Biblosa koji je vezan za cijelu Istru. A naravno, ova naša knjižnica, kažem, ima samo preko 800 upisanih članova. Mogućnost je veoma jednostavna, ispunjavanje određene prijavnice koja se onda nama vraća i na taj način dobiju određeni PIN i mogu preko 400 naslova hrvatskih izdavača koji su na raspolaganju na našem e-katalogu posuditi, čitati. I onda bih rekla da su 5 različitih uređaja, ali najljepše i najlakše se čita upravo na e-čitačima koji su u stvari prilagođeni čitanju e-knjiga. Prilagođeno radno vrijeme središnje knjižnice sada je radnim danom od 8 do 12 sati, zatim je sat vremena pauze radi dezinfekcije prostora, te od 13 do 18 sati, subotom od 8 do 13 sati.